aferama i temama oko toga, da je jutarnji list donosi priču da se Franu Barbarića istražuje već više od godinu dana. Smatrate li da samo na temelju ovih indicija i istrage DORH-a i USKOK-a oko više stvari, ne samo kada je u pitanju ovog plina, nego kada je u pitanju bespravna gradnja i pogodovanje, čak i u nekim slučajima navodne i uzimanje mita, treba li Frane Barbarić ustupiti sam, treba li ga Dakle, kad je krenula afera plin za cent i kada su izašli oni dopisi koje je direktor HEP-a uputio prema ministru, ali i na znanje premijeru, ja sam tada baš ovdje rekao da je Frane Barbarić već sada bivši, samo mu još to nije javljeno. Ja sam duboko uvjeren da je to posljedica zapravo svega toga, jer je on upleo i premijera u tu aferu i dakle sada se samo traži način na koji će premijer, dakle, njega maknuti sa te pozicije. Dakle, već je tada to bilo jasno, sada samo gledamo rasplet i posljedice. Dobro, imamo situaciju u kojoj šef Hrvatske elektroprivrede prilično i otvoreno, čak bi se reklo i putem medija, prijeti i premijeru i ministru, treba više razloga s obzirom na aferu koja izgubi na 14,8 milijuna eura. Pa dakle, naravno da ne treba, njega je već davno trebalo smijeniti, ali očito postoje neki razlozi zašto se premijer boji to napraviti. Dakle, to će vjerojatno Frano Barbarić odlučiti da li će s nama u nekom trenutku podijeliti te razloge ili ne. Dobro,